Dobar dan, braćo i sestre. Dobro nam došli na još jedno naše druženje, na naše snimanje Uska vrata. Prolaska kroz uska vrata po standardima našeg gospodina Isusa Krista. Bog svima koji ste prisutni ovdje. Marijane, lijep pozdrav. Lijep pozdrav i tebi isto. Jesi li dobro? Jesam, hvala Bogu. Čujem da ima puno djece bolesnih u tvome naselju. Je, je. I djeca, i žena, i ovi muški. Nadam se da će se brzo oporaviti. Vida, Štefice, kako ste vas dvoje? Lijep pozdrav kao prvo svima vama, braćo i sestre po Bibliji, odabrani po Kristu, a najviše našem pastoru. Hvala dragome Bogu, dobri smo, malo je zahladilo, pa moramo magaditi. Da, zima je. Svi se možemo pomalo moliti za Šteficu, da stekne hrabrosti i otiđe doktoru, puno ju boli urastao nokat na nozi, ali nema hrabrosti otići doktoru da to riješi. Molimo se da stekne hrabrosti. Štefice? Te bojim se. Da, svako ima neke strahovne. Tako mi je bolna noga, gore sve, i još sad tu nek me režu, onda bude stvarno do kraja invalid. Pa, dobro, ok, molimo se. Bar mogu unutra ukretati. Hrabrost nam je potrebna i u najmanjim stvarima. Dejane, jesi li nam ti dobar? A da. Dobro sam. Odlično. Riječit kao i uvijek. Ukoliko ga pitaš o bilo čemu, da. Ukoliko ga pitaš o Bogu, on je nezaustavljiv izvor. I za pastora, odmah napada pastor. Da, to je jedna od obaveza. Andrija, je li teološki napadati pastora? Ah, gle, napadali su na Krista. Ja zašto nisam Krist, naravno, ali Isus je rekao, sluga nije veći od gospodara. So, što dobro možemo očekivati? Dobro, ja, kako ta fraza je, kriv sam zbog toga što živ sam, ha? Možda. Tako je. Kriv sam jer sam živ. Dobro. Savršeno. Jesi li nam dobro inače? Sve je u redu, hvala vama. Kako ste vi tamo u Evropi u vezi sa ma, super, ratom i sve? Mi smo navikli. Prošlo stoljeće smo imali koliko? 4 velika rata. Ako uključujemo Dejane, one ratove koje svi zaborave iz tvog kvarta, balkanski ratovi. Da. Oni su bili na početku stoljeća. Jučer, ne znam, bio sam kod doktora, trebao sam čekati i, you know, bio sam na mobitelu. I, you know, znaš kako YouTube, samo gledaš video i sve. I jedno video, slušajte sada, kada je kralj Jugoslavije bio ubijen. Aha. 32. Molim? 32. A kako se on zvao? Mislim da se zvao Aleksandar. Aleksandar. Yes. Yeah. Na video. Da. Like, na dvije minute. Da. To je bilo u Marseju. Već je postojalo vrijeme televizije, ne televizije. Yes. Gdje se to dogodilo? U Marseju, u Francuskoj. Da. Yeah. Mnoštvo, veliko mnoštvo. Čekaj, nisi pitao ključnu stvar. Tko ga je ubio? Znam. Makedonac, naravno. Ne, Srbin. Ne, Makedonac. Ajoj, nisam znao. Možeš pitati tko je to organizirao? Hrvati. Stvarno? Hrvati zajedno sa Makedonijom. Ja mislim, pametno mi je da nikad ne sudjelovam s vama opet zbog toga što vi ste. Baš si se sjetio, imaš hitan sastanak. Da, vi sa, je, netko me zove. Vi ste vatreni narod tamo. Naravno. To je dobro da su toga Aleksandra ubili Makedonci i Hrvati. A sad ćemo Putina mi Romi ubiti. Ojoj. Nemoj tako, molim. Ojoj. Pa evo, danas točno to radimo.
pronalazimo prave odgovore, Božje odgovore, u skladu sa Božjim učenjem na sve ovakve emotivne i teške stvari koje doživljavamo. Možemo ovo zapravo doživjeti kao svoje vrstan uvod u današnji razgovor. Kada čovjek doživi stres, uplaši se nečega, uplaši se za svoju sigurnost, on reagira burno. Čak i čovjek koji je kršćanin i koji inače u svakoj stvari, svakodnevnoj stvari koju čini, čini stvari, nastoji ih činiti u skladu sa Božjom riječi, sa Božjom istinom. I uvijek traži podršku svoje crkve, braće, zajednice, pruža tu podršku. To je ono što činimo kao crkva. Ali onda dođu trenuci kada eksplodiraju emocije zbog bijesa, ljutnje, straha. Danas tražimo odgovor upravo na to. Što nam Isus kaže u vezi ratova? To će biti uistinu dobro istraživanje, jer je vrlo aktualno. Andrija, ti to promatraš iz Amerike i pitaš se što će to donijeti globalnoj ekonomiji, hoće li se proširiti to kao rat. Mi ovdje smo na ratove prilično navikli i znamo kako izgledaju. Yeah. Evo, kao što sam spomenuo, u 20. stoljeću na ovom području su bila 4 vrlo velika rata koja su snažno utjecala na ljude, na ono što se dešavalo. Evo, naša braća po Kristu, naši Romi, koliko su oni patili za vrijeme Drugog svjetskog rata? Bili su istrebljivani kao neljudi. I što je najgora stvar? Tko ih je istrebljivao? Hrvatski narod, kojeg sam ja pripadnik. Užasno. Ne znaš je li gore biti na strani ubijanih ili onih koji ubijaju. I to je rat. I onda nije čudo da reagiramo burno, uistinu burno, spremni na riječima i vrlo često na djelima istirivati pravdu. Treba nam uistinu Božja riječ. Danas možda nije toliko riječ o tome što tko misli i što bi tko napravio, jer možemo vrlo lako reagirati eksplozivno, jer je prijetnja bliska. I neki dan sam objašnjavao i djeci i odraslim Romima koliko je daleko Ukrajina. I ono što sam govorio nije neistina. Stvarno je tako. Ali isto tako možemo promatrati stvar na razini da između malog Međimurja i velike Ukrajine, koja je napadnuta na svim njenim dijelovima, stoji samo jedna zemlja, Mađarska. Znači, to je jednu zemlju daleko. Znači, možemo razumjeti kako je prijetnja stvarna i kako uistinu trebamo tražiti najboljeg učitelja, kako bi nas poučio kako se trebamo osjećati, govoriti i vladati u takvom uvjetu, u ratu. A kakva tišina. Situacija je ozbiljna, zar ne? Dejane, ti si poželio odgovarati na ovo pitanje, postavio si ga. Što nam ti imaš za reći? Gledaš stvari sa pomalo udaljenosti, što nam Isus kaže? Andrija želi prvo. Nismo se pomolili. Da, naravno, moja greška uvijek. Ne. Ej, Marijan, ti si na redu. Možeš nas voditi u molitvu. Može. Ajmo molitvu. Dragi Bože, hvala ti za tvoju milost i tvoju ljubav, tvoju dobrotu. Od srca te molim, budi uz ove ljude i djece i žene u Ukrajinu. Vladaj ti samo, dragi Bože, jer niko drugi ne može zaustaviti jednu tvoje zlatne ruke. Dragi Bože, budi milostiv prema djeci, prema ženi koji su nevini tamo i ne znaju zbog tog što je došlo taj rat. Oni nemaju pojma, ali s druge strane samo letaju te mine, te, šta ja znam, rakete i to.
oni ne znaju. Oni su se raspršali po celom svetu, dragi Bože. Zaostavi taj rat. Molim te, jer djeca ne znaju za to. U tvoje ime, u tvoje ruke ustavljam. Amen. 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 Hvala ti, Marine. Amen. Dejane, hoćeš nas povesti u biblijski tekst koji nas upućuje što Isus kaže u vezi rata? Pa da, ja mislim da je najpametno ti da citaš to, zato što moj hrvatski nije toliko dobar i tako da. Citat ćemo u Evanđelju po Mateju, 24. poglave od 1. do 8. stih. Samo prije bi rekao da tu Krist priča za njegov drugi dolazak, ali mi ćemo obrnuti pažnju samo na jedan stih. Jedan, dva stih. Dobro, ali želiš da čitam veći dio toga kako bismo razumjeli kontekst? Da. Onda čitajmo. Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, počinjemo od 1. stiha, vjerujem da nas zanima do 8. stiha. Isus izađe iz hrama i pođe dalje. Tad mu pristupiše učenici i upozoriše ga na hramske građevine. On im reče, vidite li sve to? Zaista, kaže vam, ovdje neće ostati kamen na kamenu koji se neće razvaliti. Znamo da je 72. Andrija? Ili 70. 70. nakon Krista, rimska vojska je u potpunosti ugušila pobunu židova i potpuno razorila hram. Kad je onda sjedio na Maslinskoj gori, pristupiše samo njegovi učenici i rekoše, kaži nam kad će se to dogoditi, koji je to znak tvojega dolaska i svršetka svijeta. Dakle, učenici su očekivali da će se Isus vratiti i da će svijet time okončati. I puni povjerenja, to mi se sviđa, kako su puni povjerenja čekali da ostanu na samo s Isusom kada su ga to mogli pitati i dobiti potpuna učenja. Isus im reče, gledajte da vas tko ne zavede, jer će mnogi doći u moje ime i reći će ja sam Mesija. I mnoge će zavesti. Čućete za rasove i glasove o ratovima. Gledajte da se ne uplašite. To mora doći. Ratovi i glasovi o ratovima. Isus kaže da to mora doći. Znači, to nije nešto što možemo očekivati da će prestati. Dok se Isus ne vrati po ovim riječima, mi možemo zaključiti da ćemo imati ratove. Baš kao što je Isus rekao, gladnih, siromašnih će uvijek biti, mene nećete imati. Znači, ne možemo očekivati da ćemo istrijebiti siromaštvo. Kaže, to mora doći, ali tad još nije svršetak, jer će se dignuti narod protiv naroda, kraljevstvo protiv kraljevstva. Ovo je prilično opasan stih zapravo, jer mnogi mogu koristiti kratke izreske iz Biblije i reći, vidite, ovo je stvarno moja volja, Bog to potvrđuje, doće svršetak, ovo je rat, ovo je kraj svijeta. Kraljevstvo protiv kraljevstva. Posuda će biti glad, kuga i potres. Ali to je istom početak porođajnih boli. Znači, dok to traje, Isus još ne dolazi. Ali to su znakovi. To su znakovi. Yeah, ali on je ipak znao prije te reči zato zašto je on to stavio. Prije znao u knjizi. Zato je napisao prije, jer je on znao šta bude se dogoditi. Samo bi rekao, prije nego pričamo za ove stihove, moramo postaviti pitanje zašto ima ratova. Zbog toga što ljudi su divni, lijepi, fini i puni ljubavi. Nije to što su lijepi, fini i predivni, nije to.
nego svi tih kraljeva, recimo svi tih vodstva koji vodi svaki svoju državu, on bi se htio što više i više i više obogatiti na ljudski teret. Zbog toga što svaka osoba u svetu ima što? U ima sebi. Ima robove. Ima, da, ta ljudska osoba ima u sebi i grešnu dušu. Yep. Ne veri u Boga niko. Ne zna što čini. Ako okay. Prije što je čital brat Krešo, dogodit će se potresi i kuga. Da, prvo se potres dogodi, pa onda se dogodila kuga korona. Ne, moje pitanje je bilo zašto ima ratove, tako da odgovor je vrlo jednostavan. Kad su Adam i Eva pale, oni su dobili grešnu prirodu. I svi ljudi nakon njih se rađaju sa grešnom prirodom. Mi vidimo prvo, brato, u bilačko ubistvo je bilo između Kain i Amala. Kain je ubio Amala zbog ljubomore. Tako da u poslanicu Jakov, 4. poglavlje, 1. stih, jel možemo tamo poći? Nemam pojma što mi je. Okay, Jakov nam kaže u 1. stih nam kako da kažem, postavlja pitanje od dakle ratovi i rasprave među vama. Od dakle. Zar ne od vaših poklepa koje se bore u vašim udovima. Sad, namad kedonski nije poklepa, nego je od naših rasti, možda pozida. Tako da, što želim da kažem je da svi mi ljudi se rađamo sa grešnom prirodom, tako da ljudi koji čine ratove, čine zbog svojeg grešne prirode. Yep. Super. A možete razmišljati o ovome. Došli smo na ovaj svet fizički živ, ali duhovno što? Mrtvi. Mrtvi. Zbog toga što? Svi mi imamo što? Grešnu prirodu. Od koga? Od Eve i Adama. Od Adama i Eve, naši roditelji. I zbog toga, odmah smo bili u ratu. Čak smo stručnjaci u vezi sa ratu. Bili smo, Čičo, u ratu sa skim? Sa samog Boga. Mi smo u tomnici prema Boga. Yeah. Htjeli smo biti bogovi. Htjeli smo imati svoj autoritet. Isto tako kao mi vidimo, na primjer, sada. Ono što Rusija pokušava. I ne želimo govoriti o politici i tako dalje. Okay? Ali trebamo razumjeti. Ono što Putin želi je što? Nešto više. Okay? Zemlja, možda ne znam što još.
ali isto tako mi smo bili takvi. Htjeli smo uzeti više i više. Od koga? Od Boga. Autoritet, život, sve i svašta. Čekaj. Tko je gospodar iznad sve tu na zemlji? Ko je? Bolje pitanje, cija je cijela planeta. Božjo. I mi smo bili kao na tankovima i htjeli smo, zbog toga što smo bili u ratu s Bogom, i htjeli smo uzeti sve i svašta od Boga. Čak smo htjeli ga ubiti. Ja znam, to je kao, to je grub, ali to je istina. So, you know, kad vidimo ono što se dogodi tu na svijetu, prva stvar trebamo razumjeti. Mi smo bili u ratu. Htjeli smo eliminirati Boga. Evolucija pokušava eliminirati Boga. Liberalism, humanism, capitalism, communism, svakiism, right? Uh-huh. To je istina. I trebamo početiti tam tu. Okay? Joj, kako ovaj može to učini? Wow. Prije nego, you know, govorimo o tome ili o ljudima, trebamo prvo reći, wow, ja sam bio u ratu s Bogom. Jakov, gdje smo, i ti si bio u četvrtog poglavlja, gled trećeg poglavlja. I onda, Krešo, možeš nas voditi. Trebamo imati, you know, pravu bazu, ha, Krešo? Definitivno. Govoriti o ovoj temi. Jakov trećeg poglavlje, gle što piše tu. 13. stih i dalje. Tko je među vama mudar i pametan, neka pokaže dobrim življenjem svoje djele u mudroj krotkosti. Ako li gajite gorku zavist i svadljivost u svojemu srcu, ne hvalite se i ne lažite protiv istine. To nije mudro što silazi odozgo, nego zemalska, putena i Džavolska. Jer gdje je zavist i svađa, onda je nered i svako zlo djelo. A mudrost odozgo jest najprije čista, onda mirotvorna, obazriva, poslušna, puno milosrđa i dobri plodova, ne pristrana, ne licomjena. A plod pravde siju u miru oni koji čine mir. Krešo, izvoli. Posljednji stih koji si čitao mi je naročito potresan, jer nam jasno kaže kako pravdu, Božju pravdu, dosežu samo oni koji u miru čine mir. Znači oni koji se koriste ratom, oni to ne čine. I rado bi dočitao i stihove u koje nas je Dejan bio uveo na sljedećoj stranici. Drugi i treći stih kaže: želite, a nemate, pa ubijate. Zavidite, a ne možete postići, pa se borite i vojujete. Nemate jer ne molite. Molite, a ne primate, jer zlo molite da u svojim nasladama potrošite. Koliko puta smo se na osobnoj razini upitali je li mudro
to što molim Boga, u smislu što ga tražim da učini. Mm. Jer kasnije, već nakon nekog kratkog vremena, mi vidimo kako to uopće nije bilo mudro i znamo se često zahvaliti Bogu. Bože, hvala ti što mi nisi dao ono što sam tražio. To nije bilo nimalo pametno. Yeah. Pardon. Kao Marijan, svaki dan on moli sada. Dragi Bože, hvala ti da nisi dozvolio što sam htio protiv Andrije, kad sam htio ga ubiti prvi put kad sam ga vidio. Izvoli, Krešo. Ne daj Bože. U istinu, mi ljudi djelujemo u trenutku. Mi smo bića trenutka. Ponekad nas trenutak ponese i umjesto da se vodimo za mudrošću ili nekom plitkom, vlastitom, osobnom, ljudskom mudrošću koja nas ponukava našim iskustvom da nešto učinimo ili ukoliko smo u Božoj milosti, mi nastojimo raditi stvari po Božoj mudrosti, onako kako nam Bog mudro kaže da trebamo živjeti. I ukoliko živimo sami, vrlo teško se možemo osloniti na Božju riječ da nas vodi u našem životu. Puno lakše je kada imamo braću koji, moram reći, paze na nas, jer znaju naše nedostatke, naše mane, našu ishitrenost. I onda uspijemo jedni druge korigirati u skladu ne sa vlastitim mišljenjem, nego sa Božjom istinom. To je bitna stvar koju trebamo razumjeti. Rado bih nas poveo u neke stihove koji nam govore odgovore na pitanja koje nam se postavljaju u trenucima kada razmišljamo u strahu. Što se dešava? Reci, Andrija. Pardon, ali prvo, prije toga, možemo povezati to prvo pitanje o ratovima. Okay? So, što smo vidjeli? Matej, 24. poglavlje, možemo se vratiti. Prije nego se vratimo. Tu u Jakub, što smo vidjeli? Rat je u nama. Da. Rat je u svakoj osobi. U ljudima. Yeah. I bez Krista konstantno smo u ratu protiv Boga. No, da. Okay? Go ahead, Chicho. Samo da formuliram rečenicu na to što si ti sada rekao, palo mi je na pamet, dok su ljudi u ratu sa Bogom, oni su osuđeni da su u ratu sa sami sobom. Yeah. So, trebamo to razumjeti. Svaka osoba bez Krista, Krist, by the way, koji je princ Mira, ajde. Mira. Krist, koji je učinio mir između nas i Boga, kako? Krist je platio za naše greje. Krist je zadovolio Božji gnev prema nama. Krist, princ mira, nas je spasio. Sada, kao kršćani, nismo u ratu s Bogom. Duh Sveti živi u nama. On djeluje. De sada, prema Bogu, imamo ljubav. Imamo zahvalne srce. Mi smo novi stvoreni u Kristu. Okay? Ali ljudi bez Krista su u ratu. Svaki dan. Dobro, može to nije na Fox News ili na CNN ili BBC gdje piše, gledaj, ova osoba, ta osoba, u ratu s Bogom. Nema kamera za to. Ali smo u ratovi. S Bogom. U ratu s Bogom. Svaka osoba je. Trebamo to razumjeti. So, zašto vidimo danas, na primjer, ovaj rat? Prva stvar,
bez Krista, ti ljudi su u ratu protiv Boga. Druga stvar, Matej 24. poglavi, onda Krešo možeš nas voditi. Zašto vidimo ovaj rat danas? Isus je to prorokovao. Da će biti ratovi. Opet, 24. poglavlje piše 5. stih. Jer će mnogi doći u moje ime i reći ja sam Mesija. I mnogo će zavesti. Krešo, ali to se dogodi danas? Yeah. A što još? Čućete 6. stih za ratove i glasove o ratovima. A Krešo, da li to se dogodi danas? Naravno. Isus je rekao, gledajte da se ne uplašite. Zašto? To mora doći. Ali tada još nije savršen tak. Isus je prorokovao da će biti ratovi. Zašto? To su znakovi. Zašto? Da Krist će brzo se vratiti. S jedne strane, zašto vidimo ratovi? Zbog toga što mi smo grešnici. I samo smo u ratu protiv Boga i protiv drugih. Pohlepli smo. Druga stvar, mi vidimo ratove zbog toga što Isus je rekao. To će biti. Krešo, izvoli. Ja, mislim da smo ovime uistinu dobro odgovorili na pitanje zašto ratovi postoje i što možemo očekivati. No zbog toga što u tim trenucima kada se te stvari dešavaju oko nas, mi smo usredotočeni pomalo na sebe, jer smo u strahu. Trebamo li biti u strahu? Hajmo vidjeti što nam Bog kaže o tome. Malo prije je Andrija jasno pročitao kako stih kaže gledajte da se ne uplašite. Znači, ne trebamo se plašiti. Hajmo vidjeti na drugom mjestu, tu u Mateju, u 10. poglavlju, hajmo vidjeti kako nam je rečena ista stvar, malo opširnije i na malo osobnijoj razini. Trebamo li se, dakle, mi, kao ljudi, kao kršćani, plašiti toga da će doći rat pred naše domove i da će nas netko ubiti? To je u konačnici najdublji strah koji čovjek ima vezan uz rat. Matej 10. poglavlje, 28. stih. Kaže, ne bojte se onih koji doduše mogu ubiti tijelo, ali duše ne mogu ubiti, nego se bojite onoga koji može dušu i tijelo pogubiti u paklu. Dakle, mi se ne trebamo plašiti kraja našeg života. Možda će biti nenasilan, možda će biti nasilan. Kakav je, to ne znamo, to zna Bog. Ne znamo svoju sudbinu, osim što znamo da smo u Kristu. Ali moramo priznati, pa prilično je svejedno na koji način umireš. Ukoliko jednoga dana umreš od starih godina, od bolesti, u prometnoj nesreći ili u nekakvim ratnim uvjetima, prilično je svejedno. To je jednostavno kraj naših mogućnosti da bilo što učinimo na zemlji. I kada to znamo, to nas podsjeća da samo dok smo živi, mi imamo prilike učiniti ovdje nešto. U skladu sa Božjom riječi, na Božju slavu. Ali nas ne treba biti strah da ćemo poginuti u ratu. Jer Isus nam jasno kaže, ne trebamo se plašiti onih koji mogu ubiti tijelo. Samo tijelo. Ključna riječ, samo, bravo Krešo. Da? Nego onoga koji nam može ubiti i tijelo i dušu. Mi jesmo besmrtni i ne postoji trajna smrt uništenja tijela i duše, ali postoji trajna patnja, postoji trajna odvojenost od Božje ljubavi,
postoji trajno izlaženost Božjem gnjevu, to je ono čega se trebamo plašiti. I ovo vrijeme ovdje na zemlji uistinu trebamo koristiti kako bismo učinili stvari na Božju slavu. Po njegovoj volji. A ne plašiti se kako će naš život okončati. Naš život će okončati ovako ili onako i to nije u našim rukama. Tako. Druga stvar koja je u ovako ratnim uvjetima, hvala Bogu, još ne pred našim vratima. Možda uopće ne pred našim vratima, nadajmo se. No, jedna od tih stvari koje ljude opsjedaju, obuzimaju u potpunosti, za vrijeme takvih ratnih događanja je bijes i potreba osvete. Čak i osvete unaprijed. Vida, ti znaš, ti si mi brat kojeg volim i baš ništa ti ne zamjeram. No, ipak ću nas podsjetiti kako si burno reagirao na početku našeg razgovora današnjeg i spominao nekakvog Putina i nekakve metke. Pa koristim to kao uvod u drugu ideju koju trebamo razumjeti. Trebamo li se svetiti? Dakle, trebamo li u našem bijesu poduzimati nekakve osvetničke akcije ili zaustavljati nasilnike kao kršćani? Ne kao građani zemlje u kojoj živimo, nego gdje tu leže naša kršćanska odgovornost? Zaustaviti. Mi kršćani ne bismo smjeli, nego trebali bismo zaustaviti. A zaustaviti koga? Njih ili sebe? Sebe. Teško pitanje, uistinu. Hajmo na trenutak poći u poslanicu Rimljanima. Da vidimo što nam Pavao kaže na tu temu. U 12. poglavlju nam daje jednu takvu eksplicitno izravnu uputu kako trebamo postupati u trenucima kad poželimo u bijesu ili u osveti učiniti nešto. 12. poglavlje, 19. stih. Ne osjećujte se osobno ljubljeni. Kome govori? Ljubljenima. Ko su njegovi ljubljeni? Kršćani, mi. Dakle, izravno nam daje zapovjed ne osvećujte se osobno. Što to znači osobno? To znači da ne smijemo u gnjevu, u bijesu uzeti oružje i počiniti zločin, čak ni kada je taj zločin osveta za drugi zločin, za nešto zlo što se desilo. Ili preventiva protiv nekakvog budućeg zločina. Mi se ne smijemo osvećivati osobno, nego ustupite mjesto gnjevu Božjemu. Je li Bog u kontroli? Je li On potpuno nadzire svaku stvar? Je. Ukoliko jest, nema potrebe da mi činimo stvari na zao način. Ne, kada nam On izravno kaže ne osvećujte se osobno ljubljeni. Ovo je istina izravno upozorenje. Svi ljudi, kada bi se pridržavali Božjih riječi, ne bi bilo zločina, ne bi bilo ovakvih osveta o kojima je ovdje riječ. I zanimljivo, ne bi bilo potrebe za takvim osvetama. No, nažalost, mnogi ne pripadaju Bogu. Pripadaju samo sebi, svojoj sebičnosti, svojom volji za još kako bi bili i bogovi. Kako je to žalosno što apetit nekih ljudi potpuno nadmašuje granice mašte. Taj nesretni čovjek, Putin, što sve ima? Koliko je bogat? Koliko je njegova zemlja silna i snažna? Je li mu to dosta? Nije mu dosta. Kad pogledaš samo kako izgledaju... Jadan je prazan. Potpuno prazan. Kad pogledaš kako izgledaju njegove vile, kojih ima stotine, tisuća, ne znam nikoliko. Sve druge stvari. I unatoč tome,
on hoće još. Tu, taj glad, tu praznina. Taština. Ne može, yeah. Da, taština. Ne može ništa ispuniti, jer tu prazninu u čovjeku, u bilo kojem čovjeku, može ispuniti samo jedan. Yeah. I samo jedna stvar. Bog. Yeah. Ukoliko nemaš Boga, nemaš ništa. I tu neutaživu glad ćeš pokušati ispuniti svime i svačime. Ali ona je neutaživa. Ničime ne možeš se nahraniti kada Boga nemaš. Pavel je bio terorist. On je htio ubiti ljude. Mi to znamo. Ok, kako je prestao biti terorist? Duh Sveti ga je preporodio. Bio je nov čovjek u Kristu. I rezultat? Čovjek je počeo ljubiti druge. Služiti drugima. I prestao je biti sebičan, pohlepan i nije ubio ljude. Čak je bio ubijen za Kristovu slavu. So, bil, you know, možda neki ljudi su za Putina ili protiv, ne znam, opet, ne želimo govoriti o politici, ali gle, čovjek ima sve i svašta i kao Krešo je rekao, prazan, nije zadovoljen. Živiti bez zadovoljnosti, to je kao slika pakla tu na zemlji. Ili ukus pakla. I mean, to je taština. Trebamo se moliti za njega. Trebamo se moliti da Bog će ga spasiti. Ili nekoga uzimati na strah, kako on hoće ovoga z Ukrajine predsjednika, da mu potpiše da ne ide u NATO. Zbog toga je to došlo taj rad. Ne, ispričavam se. Marijana, to nije bitno, zato što nije srž problema nije to, nego mi to što pričamo tu, srž problema je grijeh u ljudima. Pa i grijeh je osnovno taj grijeh. I taj grijeh u ljudima potiče ratova, raspravljanja, sve to potiče od taštine, ponosa, samoljublja, koristoljublja i tako dalje, tako dalje. Tako da mi ne pričamo koje su posljedice grijeha, nego valjda, nadam se da me razumeš. Da, upravo, dobro. A gnjev ima. Putin ima gnjev prema tome što nije on dozvolio to. Zato je došlo toga. Ok, nisam... Ok, ratovi u svijetu su zbog grijeha u ljudima i zato što ljudi su neposlušni Bogu i to je to. Tako da... to sam i te ukazati. Stani. Sam k riskat je bio tu i tad su bili ratove, čak on se rodio u okupiranu teritoriju. Tako da, reći ću. Ratova će ima, će biti i imaće. Da, sve dok se Krist ponovo ne vrati. Zato nam i on kaže da se ne bojimo. Da. U redu. Ok, htio bih istaknuti još nekoliko pitanja koja su u svakom čovjeku koji živi u vrijeme rata, koja se pojavljuju u njemu, koja ga muče. Jedno od takvih ključnih pitanja je trebamo li se mi uključiti? Da li je to naš rat? Da li je to naša bitka? Ne. U redu. Ali kada damo odgovor, trebamo ga dati ne iz svoje glave jer to nama tako leži na srcu, nego trebamo znati što nam Božja riječ kaže o tome.
Zbog toga, hajmo poći na trenutak u drugu poslanicu Korinčanima, 10. poglavlje. Da znamo, mi smo pozvani na djelovanje. Nas Bog, Krist, poziva da činimo stvari, da budemo hrabri, odvažni, smioni. Ne smijemo biti mlaki i hladni. Moramo biti vreli. Znači li to da mi trebamo uzeti puške i jurišati na neprijatelja? Ne. Pođemo u 10. poglavlje. 4. stih nam jasno govori o tome. Tamo nam kaže Pavao, oružje naše borbe nije tjelesno. Dakle, mi smo pozvani na borbu, na hrabrost, na odlučnost, na smionost. Ne možemo gledati stvari sa strane. Ali oružje naše borbe nije tjelesno, nego silno po Bogu za dušenje utvrda. Da obaramo mudrovanje. Kako mudrovanje? O čemu je ovdje riječ? O mudrostima svijeta. Tko što hoće, tko misli da ima pravo na što? Po kojim zakonitostima se bori, napada i svaku umišljenost. Oho, tu smo dotakli srž stvari. Umišljenost. Ja mogu, ja imam pravo. Moja zemlja je silna, ja je vodim, ja sam silan. Mi ćemo učiniti sve i vi ćete biti pokorni. Svaku umišljenost koja se podiže protiv spoznaje Boga. Bog nam kaže da trebamo biti krotki. Ukoliko to nismo, ukoliko smo umišljeni i mislimo da svojom silom trebamo nešto postići, ovo je stih uistinu za nas. Naš oružje naše borbe nije tjelesno. Ono je duhovno. I ukoliko krećemo u bilo kakvu borbu, to trebamo imati na pameti. Kako trebamo Božjom istinom se boriti protiv svjetovne nepravde, svjetovnog zla. Ved, tvoje puška? Je, Biblija. Imam ju. I molitva, to je to. Da, ništa drugo. To ne znači da ne smijemo, kak se kaže, braniti ili obraniti našu obitelj, ako netko dolazi napadati na nas. Naravno, imamo pravo obraniti. Kaže obraniti? Obraniti našu obitelj. Obraniti. Yeah, ali ne smijemo tražiti osvjetu, ne smijemo biti izvor rata, borbe ili tako dalje. Upravo tako. Jer baš kao što nam u Rimljanima Pavao kaže, kako ukoliko ikako možemo, sve dok stvari ovise o nama, mi trebamo živjeti u miru sa svima. Što više, možemo početi na još jednom mjestu. Hajmo u prvu Timoteju. Hajmo u prvu Timoteju na početak drugog poglavlja. Yeah. Prvo Timoteju, drugo poglavlje. Da vidimo što mi zapravo trebamo činiti. Do sada smo vidjeli što ne smijemo činiti, što ne trebamo, kako se ne trebamo plašiti, kako je sve u Božjim rukama i nema razloga da se prepuštamo bilo kakvoj gnjevu ili nastojanju da se svetimo. U redu. Znamo što trebamo činiti. Znamo što je sredstvo našeg djelovanja. Kako je to Božja riječ, Božja istina. Ali što zapravo onda trebamo činiti? Imamo tog, reći ću izraz, zlog čovjeka. Čovjeka koji čini zla djela. Koji želi dominirati svima. Što ćemo učiniti u vezi s njim? Hoćemo li poput dvojce braće gromovnika tražiti Boga da pošalje vatru s neba i spali ga na mjestu gdje stoji? Što Pavao jasno kaže zajednici za koju Timotej brine na početku drugog poglavlja. Kaže, molim dakle, prije svega, da se obavljaju prošnje, molitve, zagovori, zahvaljivanje. Za sve ljude,
Ne, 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 samo za neke. Za neke, za neke. Za par. Evo, opet, opet imamo grešku u Bibliji. Za sve ljude piše u Bibliji. Uh-huh. Uključujući Putin? Ma ne. Oho, drugi stih. Za kraljeve i sve koji su na vlasti. Da provodimo tih i miran život u svakoj pobožnosti i čestitosti. To treba biti naše nastojanje. Znači, naš cilj je Božja slava. Kako ćemo ju postići? Tako da provodimo svoj život mirno i tiho u pobožnosti i čestitosti. Moleći. Za koga? Za ljude poput Putina. Za ljude koji imaju silu u svojim rukama. Ne molimo da ih Bog blagoslovi zbog onoga što čine. Molimo zapravo suprotno, da ih Bog spasi od njih samih. Jer čine zlo. Jer nanose muku i patnju. Yeah. I često, i to je super kažu, često nam je teško se moliti za zločine, zbog toga što mi ih vidimo kao, wow, nema šanse da će Bog ih spasiti ili njima oprostiti. Pavel? Što je Pavel radio prije? Yeah. I gleda što Bog je učinio za Pavla. So, kad se molimo za druge, posebno za te ljude koji su barem u našim očima, kao, uf. Zašto se molimo? Prva stvar, to je zapovjed od Boga. Druga stvar, gled treći stih, Krešo, čitaj to. To je dobro i ugodno pred Spasiteljem našim Bogom. Koji hoće četvrti stih da se svi ljudi spase. Čak. Putin? Ili, Hitler? Da. Okay. Wow. Dakle, što je ovdje na pitanju? Zato sam se zaustavio na početku četvrtog stiha, jer ovo je ulazak u teološku stvar koju bismo mogli raspravljati satima. Što je ovo ovdje? Bog hoće da se svi ljudi spasu. Bog je apsolutan, njegova volja je neprikosnovena i sve što on hoće mora se ispuniti. To znači da će svaki čovjek biti spašen. Otvorio sam vrata razgovora od nekoliko sati. Ma ne, odgovor je Bog će spasiti svaku osobu vide koji je odabran. Pa to je to. Zašto se molimo, na primjer, za Putin? Zbog toga što možda on je vid što? Neodabran. Mi se molimo zbog toga što možda on je odabran. Možda je. Ne možemo znati. Ali ne služi Božje riječi. Kao ti si služio Božju riječ prije nego Bog te je spasio. Nisam. I zašto očekivam da će on biti poslušen prema Božjoj riječi kad čovjek nije spašen? Ti smo bili isti. Yeah, bravo, Štefica. Da. So, i malo prije, samo da naši gledatelji ne misli Krešo kad si rekao, pa dobro, on može spasiti Hitlera. Da, ali to znači Krešo, Hitler je na nebu? Završi rečenice. Bog kaže da je njegova volja da svi ljudi budu spašeni. Yeah. Da, ali nije postoji volja, Božja želja. Tu piše volja. A to je... Zato sam i rekao da otvaram vratima teološkoj raspravi od par sati. Ukratko, da ne kompliciramo stvar. Naravno, postoji Božja želja.
Bog bi htio. On stvarno hoće. Njemu nije mila patnja ni jednog čovjeka na ovome svijetu. On ne želi da bilo tko strada u paklu. Ali ukoliko ljudi žive na svoj način i odvajaju se od Boga, on neće spasiti svakoga. I koga će spasiti je njegova neprikosnovena odluka. On bira, ne po pravdi našoj, ne po zasluzi nekog čovjeka, nego po svojoj apsolutnoj volji, koju mi ne možemo propitkivati. Da, na primjer Hitler. Ako on nije stvarno se pokajao od svoje greje i nije stvarno se oslonio na Krista za spasenje. Neće u raju. Bravo, bravo. So, yeah, nismo universalists da Bog će spasti svaku osobu. Ne. I ja znam kako ti nisi to rekao, ali znam kako gledatelji možda su rekao. Čekaj, Bog je, kako je rekao da Bog je spasio Hitlera? Bez Krista ne. Ne. Bez Krista, bez pokajanja, bez prihvaćanja Duha Svetoga i na kraju krajeva bez plodova. Yep. Kako bez plodova? Kako je onda spašen onaj čovjek koji je bio pored Krista, koji ga je prepoznao kao svoga gospodina? Kako je on dobra djela učinio? Danas pričamo o njemu. Yeah. Po slušanju o tom čovjeku koji je spašen u posljednjoj sekundi svoga života, mi, neki ljudi, su spoznali Krista. Yeah. Znači, taj čovjek ima svoja dobra djela. No, kao možda posljednju misao, ću reći nešto što u istinu nisu Kristove riječi u smislu da ih je izrekao u Novom Zavjetu. Ali znamo, Biblija je Kristova riječ, cijela, od početka do kraja. I mogu nas podsjetiti na ponovljeni zakon koji nam kaže kako postoji vrijeme za ljubav i vrijeme za mržnju. Vrijeme za rat i vrijeme za mir. A ti govoriš o knjizi propovjednika. Da. A, propovjednika, pardon. Da. Točno. 3.8. 3.8, tako je. U čemu je riječ? Malo prije smo rekli kako trebamo moliti i za Putina. I Andrija, ti si istakao kako to ne može biti lako. Jesmo li mi pozvani da činimo stvari koje su lake? I još bolje, da li nas bolje izgrađuju karakterno one stvari koje su lake ili one koje su teške? Hoćemo li ojačati mišiće našeg duhovnog stava prema Bogu, dižući male, lagane uteke, jer je to lagano, ili ćemo to napraviti dižući teške terete koji nas muče, s kojima se mučimo, koji su nam stvarno izazovni? Dižući teške terete. Teške terete. Znači, time što ćemo se moliti za čovjeka koji nam se čini prema njegovim djelima, prema onome što čini, kao zločinac nad čovječanstvom, mi trebamo to činiti. I to trebamo činiti zbog toga što znamo da ratovi će dolaziti. Jer postoji vrijeme za rat i postoji vrijeme za mir. Mi, obični ljudi, samo kršćani, ne donosimo odluke hoće li biti rat ili će biti mir. Ali biramo što ćemo činiti u slučaju rata i što ćemo činiti u slučaju mira. Kako ćemo se ponašati? Hoćemo li za vrijeme mira reći da, ovo je knjiga po kojoj živim, ja ću tako ostvarivati stvari. Ali za vrijeme rata ja ću se pretvoriti u zvijer. Well, yeah. Mi ćemo činiti sve što i danas činimo. Činit ćemo o miru i činit ćemo o ratu. Uzet ćemo Bibliju i molit ćemo se. Bravo. I by the way, dok se vršimo, možemo vidjeti što Bog misli o ljudima koji žele biti uzvišeni, čak iznad Boga.
drugi salam kažu, možemo završiti tu? Ajmo. Ono što, na primjer, Putin danas ili diktatori u povijesti, to nije nešto novo. Kad oni žele, biti, drugog poglavlja. Ja možemo pročitati cijeli psalm, jel? Ja ću čitati. Ti ćeš? Zašto ne? Pitanje, zašto se bune puci i narodi koju lude naume? Super pitanje, ha? Čak posebno sada. Skupljaju se zemalski vladari i knezovi vječaju među sobom. Protiv koga? Gospoda i njegova pomazanika. To znači Mesija. Boj, to se dogodilo tada? Kralj David je to napisao kada? 1000 godina prije Krista. To znači 3000 godine prije David je to napisao sili Duha Svetoga. O ljudima tada. Ništa nije novo pod suncem. Što mi vidimo danas? Opet, ponovit ću. Prvi stih. Pitanje. Zašto se bune puci i narodi koji lude naume? Skupljaju se zemalski vladar i knezovi vijaču među sobom protiv Gospoda i njegova pomazanika. Gledaj što oni kaže. Rastrgnimo njihove okove, izbacimo sa sebe njihov narod. Nećemo se pokoravati prema Bogu, prema Božoj riječi, prema Božoj volji. Ne! Mi smo bogovi, oni kaže. Što Bog misli o tome, četvrti stih? Onaj koji stoluje na nebu, što? Smije se. Drugim rečima, Bog nije nervozan. Kad ljudi počne ratove dolje tu na zemlji. Onaj koji stoluje na nebu. Smije se. Gospod im se podruguje. Tada im govori u svojoj ljutni. Izbunjuje ih svojim gnevom. Pitanje, Marine, tko je potpuno u kontroli svaka rata? Bog. Bez obzira kako to izgleda, u našim očima. Tko je potpuno suveren iznad svega? Bog. Imam tajnu za vas. Bog nije nervozan na nebu sad. Joj, nisam znao da on će pojeti. Gledaj što Bog kaže. Šesti stih. Ja, Bog kaže, ustolići svoga kraja na Sionu, svojoj svetoj gori. Tko je taj kraj? Bog. Isus Krist. Yeah. Obavljujem zapovjed Gospod. Gospod me reče, ti si moj sin, ja te danas rodi. I gle što Bog je rekao sinu, zatraži od mene i daću ti u nasljedstvo, ha? Naroda. I u posjed krajeve zemlje. Tko je suveren iznad Ukrajine? Isus. So kad netko dolazi protiv Ukrajine, oni dolaze protiv koga? Boga. Protiv Boga. Protiv onoga što Bog kaže je krav.
Što mislite, kako će to završiti? Loše. Za koga? Za one koje ne zna za Boga ništa. Bravo, vide. 9. stih. Bog kaže o Mesi, vlada ćeš nad njima željeznom palicom i razbit ćeš i ukmadit će kao posudu lončarsku. Gle, Marine, tvoje selo, lončarva je u Bibliji. I gle sada što Bog kaže svakoj osobi. Sada o krajevi. Budite što? Razboriti. I vi se zemalski suci što? Opametite. Služite Gospodu sa slavom. Častite ga sa trepetom. Zašto? Da se ne razgnjevni i da ne propadnete na putu, jer se njegova srdžba brzo rasplamti. Ok, i onda za nas kao kršćani, blago onima koji se u njega uzdaju. Amen. Amen. Dakle, i u ovakvim trenucima nesigurnosti, a podsjećam vas, cijeli naš život su trenuci nesigurnosti. Što smo mislili prije 2 godine kada je krenula korona? Ah, kako je grozno, nikad nije bilo ovako, može li biti uopće strašnije od ovoga? Podsjećam vas na onu kratku istinitu pričicu koja kaže razgovarali čovjek koji je, izmiče mi sada ovaj tren, optimist i pesimist. I kaže pesimist, ne može biti gore. A optimist odgovara, može. Dakle, možemo očekivati i gore stvari, uistinu. No, znamo da je nad svima suveren Bog. To je ono na što se oslanjamo. I znamo kako ćemo znati i u ovakvim teškim trenucima uistinu živjeti u skladu sa Božjim odlukom, sa njegovom riječi i na njegovu slavu. Amen. Hvala vam svima na današnjem razgovoru, na istraživanju ove teške, ozbiljne teme. Braćo i sestre u Kristu, svih koji nas gledate, svi koji slijedite ova učenja, osnujte svoj život na Božjoj riječi, na Bibliji. Drugo ništa ne može biti bolje od toga. Ostajte čvrsto u Kristu.